Pita čovjek o namazu u kući ili stanu kojem ima pas. Nisam u mogućnosti da klanjam nigdje osim tu, pa me zanima kakav je stav, jer nisam u mogućnosti da se riješim tu psa, jer sam u stanu, tu sam gost. Znači, čovjek je došao kod nekoga u goste, oni su civilizovani, imaju psa u kući, pa sad čovjek pita njegov namaz. Rekli smo, znači, da je ispravno mišljenje, Allah najbolje zna da tijelo psa, osim njegova pljuvačka i njegov izmet, njegova mokraća su nečisti. Ali njegovo tijelo je čisto, tako da, znači, ako bi insana u toku namaza i dotakao pas, ili ako je prošao po nekom mjestu, čovjek svakako treba da pazi da bude sigurno da klanja na nekom mjestu gdje nema neđaseta, gdje nema mokraće, postavit će svoju seđadu i tu će klanjati i njegov namaz, ako Bog da, ispravan. Znači, tijelo psa, iako većina učenjaka kaže da samo tijelo psa je nečisto, ali ne postoji dokazi za to. Samo tijelo psa je čisto, ono što je nečisto je njegova mokraća, njegov izmet i njegova pljuvačka. Tako da insan kada dođe kod nekoga, klanjaće na nekom mjestu gdje može prostati svoju seđadu, gdje vidi da nema ništa jasno da je nečisto i njegov namaz, ako Bog da, validan, ispravan.